Zamislimo si da smo mi stanodavac. Kakva bi mi očekivanja imali? Postavivši si to pitanje, došli smo do rješenja kako naći stan ili smještaj u Švedskoj kroz ovih 6 točaka. Veseli me pomisao kako ću moći s vama podijeliti informacije kako lakše doći do stana u Švedskoj. Kroz našu priču ćemo vam prikazati kako smo mi tražili smještaj u Švedskoj javljajući se na oglase. Prikazat ćemo vam isto gdje tražiti, kako tražiti i na šta treba obratiti pozornost. Godine 2015. u novembru došli smo kod prijateljica u Orebro i tamo nismo imali sreće tražeći smještaj niti posao. Odlučili smo Aleksandra i ja da je došlo vrijeme da otiđemo u Štokholm. Jedino što smo uspjeli naći na kratko vrijeme je bila soba, odnosno smještaj na Airbnb, gdje smo u narednih 7 dana odlučili da moramo potražiti nešto na duži period. Ne znam da li da spomenem da u to vrijeme zbog stresa nisam bio na WC-u 7 dana. Ne mogu to spomenuti, ovo je sad video. Odlučio sam se da nađem smještaj. Ono što tada nisam znao vodi nas do točke broj 1, a to je stranica na kojima mogu pronaći stan, sobu, uglavnom smještaj. Neki od najčešćih su Blocket, Wilhelm, Busta Direkt i Boli. Kad sam bio saznao gdje mogu da tražim, tada smo zajedničkim snagama počeli smišljati šta ćemo mi zapravo napisati u tome. Kakav će biti sadržaj? Vratit ću se na to kako će izgledati sadržaj. U međuvremenu smo uspjeli naći zainteresiranog stanodavca koji nam je odgovorio da dođemo pogledati sobu. Nakon 5 dana doslovno borbe da nam uopće netko odgovori na naš upit koji sam isključivo slao na engleskom jeziku. Došli smo u stan na koji je bio novo uređen, ali je u ovom slučaju bila soba u pitanju, oko 12 kvadratnih metara, što je vaše privatno, a sve ostalo se dijeli. Dijelili smo stan sa mladim bračnim parom koji je imao dijete od cirka 2 godine i na oko su se činili ok kad smo se dogovarali. Pristali smo na cijenu od 5500 kruna za 1 mjesec i depozit od 5000 kruna koji se plaća unaprijed. Znači sve se uvijek plaća unaprijed. Pristali smo na to zato što nam je to bila jedina prilika, jedini ljudi koji su nam zapravo odgovorili na naš upit. Nakon već mjesec dana smo shvatili da to neće moći više ići tako jer nismo imali svoju slobodu. U jednoj prilici on je meni rekao da ja ne mogu hodati po kući u kratkim hlačama zato što njegova žena vidi moje noge. Mislim, ja sam u kratkim hlačama po cijele dane, ja drugačije ne mogu da funkcioniram, meni je uvijek to. Bilo je tu još toga, ali nije to bitno, mi smo se na kraju odlučili da drugi mjesec odlazimo, to smo im najavili i sve je bilo u redu. Vratili su nam depozit nakon što su pregledali sobu, da li je u istom stanju kao i prije našeg dolaska. Došlo je vrijeme da potražim novi smještaj. Kako sam znao da smo prošli put imali toliko poteškoća, morali smo napraviti nešto drugačije ovaj put. Jednostavno smo morali naći način kako da povećamo naše šanse da nam ljudi češće odgovaraju, da dođemo do više prilika da nađemo bolje stanove. Tu dolazimo do druge važne točke, a to je sadržaj koji šaljemo našem budućem stanodavcu. U sadržaju bi se trebalo predstaviti, napisati ako želite od kuda ste, te ako imate posao obavezno navesti, jer to znači da se možete uzdržavati. Upisati e-mail i telefonski broj. Ukoliko imate person numer, navesti da ga imate. Ne morate napisati broj. Veliki plus vam je ako imate stalan posao, to obavezno navesti koji jezik govorite zbog daljne komunikacije. Ako imate ljubimce, obavezno navesti, ali morate znati da nažalost ljubimci i pušači nisu poželjni. Svejedno, obavezno navesti da ste nepušači. Nek vam to bude prilika da prestanete pušiti, makar zbog svog zdravlja. I opišite sebe ukratko. Znači da ste smirena osoba, poštuje pravila kuće, i tako dalje. Znači sve je ono što bi stanodavac zapravo htio čuti od vas. Napišite ono što biste vi, da ste vi stanodavac, htjeli očekivati od nekog koji dolazi u vaš stan. Znači stavite se u njegovu kožu. Znači šta biste vi očekivali od njega. Kad smo napisali sadržaj da sami vi sebi iznajmili taj stan, onda ćete vi znati da je to odlično. Da ne zaboravim, tuđa preporuka. Znači, ukoliko imate priliku da ste bili kod jednog stanodavca, pitajte njega za dozvolu i njegov kontakt da li možete proslijediti sljedećem budućem stanodavcu. Kako bi on mogao njega nazvati i provjeriti kakva ste vi osoba. To vam stvarno može puno pomoći. I ako on njega nazove i provjeri da ste vi super, to vam je veliki plus. Sljedeće dolazimo do treće točke, a to je pisanje na švedskom jeziku.
Ako ne znate kako, evo primjera, kako se to može napraviti najlakše. Znači imate vaš postojeći sadržaj, idite prevesti vaš sadržaj na internetu. Kopirajte sadržaj na telefon, laptop, šta god da imate. Nađite neku osobu koja će vam pomoći samo to prekontrolirati. Svi znamo na šta liče ti prijevodi online. Jer to pokazuje ako ne znate jezik da vam je stalo, da se želite prilagoditi, da želite naučiti jezik. Oni će cijeniti to. Super, sad kad smo to napravili, idemo na 4. točku. To je možda najteži dio svega, ali se isplati. Uloženo vrijeme i trud da vaš odgovor bude prvi odgovor na oglas koji će stanodavac pročitati. Ovim principom, u tjedan dana mi smo 3 puta išli gledati smještaj koji se isključivo nama sviđa. Sobe više nismo gledali. Htjeli smo slobodu i mir da radimo šta god mi želimo. If you know what I mean. Nemojte misliti da su sobe loša opcija. To je bilo samo naše iskustvo. Predlažem da ako se već ipak odlučite za sobu, da idete unaprijed s pripremljenim pitanjima. Jer pošto dijelite ostatak stana sa drugima, da izbjegnete kasnije iznenađenja. Kako pripremiti točku broj 4? Znači imamo u ovom slučaju priveden sadržaj na švedskom jeziku na laptopu. Na primjer, nalazimo se na Blocketu. Blocket izabrali smo na primjer Stockholm. Kliknemo na iznajmljivanje. I ovdje sada možemo vidjeti, tu je sve izlistano, sve ponude što se tiče iznajmljivanja. Znači možemo pogledati i sobe i stanove. I tu ide po stranicama. Pogledamo zadnje vrijeme kada je nešto oglašeno i to zapamtimo. Otvorimo još jednu istu stranicu gdje jednu ćemo pustiti ovako da stoji, a drugu kliknemo na nešto što nam se sviđa s našim pripremljenim odgovorom, pošaljemo poruku, samo ovdje zalijepimo. Naravno ovu poruku pročitamo, po mogućnosti prevedemo, da vidimo šta tu piše ako nešto oni isključivo traže, da bi mi mogli malo modificirati naš odgovor. I tako napravimo za sve ono što nam se sviđa. U drugom prozoru čekamo non stop i reloadamo svakih 5-10 minuta, ovisi o vama koliko imate vremena, i čekamo nove oglase. Jer mi kad reloadamo i ako nam iskoči novi oglas, mi ćemo biti prvi sa već pripremljenim odgovorom, znači nećemo morati na novo ukucavati, znači imamo savršeno pripremljen odgovor, samo ga pošaljamo i 90% mi ćemo biti prvi koji će odgovoriti na takav oglas. Vjerujte mi, osoba koja bude vidjela ovako uređen i brz odgovor, neće ni razmatrati ostale oglase. Vjerojatno će vas kontaktirati. Ovo iziskuje puno vremena, ali odvojite što je više moguće vremena i reloadajte svakih 5 minuta i samo šaljite odgovore. Ne morate vi raditi samo to, možete vi gledati vašu omiljenu seriju, film, šta god, ali svakih 5 minuta vratite se na Blocket, reloadajte stranicu i pogledajte da li ima koji novi oglas da biste vi mogli što prije reagirati. I vidjet ćete kako se magija dešava. Recimo da ste dobili potvrdan odgovor i da sada slijedi razgledavanje stana i upoznavanje sa stanodavcem. Tu dolazimo do točke broj 5. Kada dođete na licu mjesta i ako vam se ne sviđaju uvjeti i kako izgleda stan, vi ga ne morate uzimati. Ali ako želite taj stan, predlažemo vam da se pripremite unaprijed. Jer na kraju, ako se vi ne svidite stanodavcu, neće vam biti ništa od dogovora. Znači lijepo se uredimo, nemojte se samo zavući u neku crninu ko da idete na sprovod. Znači lijepo uredno se obucite i namirišite. Nemojte ništa glumiti, budite prirodni, nasmiješni, dajte kompliment što je prije moguće ako vam se nešto svidi. Jer u prvih 10 sekundi stanodavac će već stvoriti neki dojam o vama, a vi u tih 10 sekundi njega trebate nečim osvojiti. Možda vam se ovo sve čini pretjeranim, ali ne znam da ste svjesni koliko je zapravo ovdje teško naći smještaj. Treba iskoristiti sve što je moguće kako biste si olakšali da nađete smještaj. Zato svi ovi mali detalji su veoma važni kako bi se došlo do smještaja. Ja se nadam da se slažete. I prije nego što dođemo do zadnje 6. točke, pišite nam u komentaru vašu priču ukratko ili način kako ste vi našli smještaj. Zašto? Zato što ćete baš možda vi sa vašim prijedlogom i rješenjem ili pričom pomoći nekome kako da dođe do vlastitog smještaja. Super, sad možemo ići na 6. stavku, a to je poštivanje uvjeta stanodavca onime što je napisano u ugovoru. Nadam se da ćemo ponuditi ugovor zato što je to jedino legalno. Time ćete imati pravo na korištenju adrese zato što je to jedan od uvjeta za dobivanje person numera. Poštujte kućni red i neće biti problema. Time završavamo ovaj video. Zahvaljujem se svima koji ste uspjeli pogledati do ovdje. Ovdje se možete odlučiti šta gledati dalje.